So mi vidimo, kad Isus je vidio mnoštvo naroda, podnoše na goru i sjede. I mi čitamo, pristupiše mu njegovi učenici, Njegovi apostoli. Tada otvori svoja usta i poče ih učiti. Ono što Isus je počeo propovjediti je, je, je bilo za, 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 za mnoštvo. Svi su dočuli kad Isus je sjeo na brdu i kad je propovjedao. Ali, ono što ćemo naučiti, propovjedna gori, mi ćemo vidjeti Isus je propovjedao nove standarde. Njegove kraljevske standarde. Za ljude. Koji, im, koji su imali. Koji imaju novi život. Koji su preporođeni. Zbog toga što. Isusovi standardi. Su tu. I nemoguće je. Bez duha svetoga. Živiti po tim standardima. So, bez obzira da Isus je propovjedao i cijelo mnoštvo ga je čuo, posebno Isus je propovjedao svojim učinicima, apostolima. I, ova propovjedna gori je antikultura. kultura Antikultura. I zbog toga vam kažem, ova propovjed je za ljude koji su preporođeni. Koji su spašeni. Koji imaju duha svetoga u njima koji žele živjeti za kralja nad kraljevima. Ova propovjed je potpuno suprotno uz predbi kulturom. Na primjer, opet, treći stih, blaženi siromašni u duhu. Čekaj, to je potpuno antikultura. Njihova je nebesko kraljevstvo. Blaženi, žalosni. Oni će se uhtješiti. To je antikultura. Blaženi, krotki. Oni će posjedovati zemlju. Blaženi koji gladaju i žedaju pravde. Oni će se nasititi. Blaženi milosrdni. Oni će postići milosrđe. Blaženi koji ću Čist, uh, koji su čista srca oni će Boga gledati blaženi mirotvorci oni će se zvati sinovi Boži blaženi uh, koji trpe progonstvo zbog pravde, to je antikultura ha? njihova je kraljestvo nebesko, nebesko. blaženi ste Nekad imate puno novaca, nekad ste a, uvijek a, zdravje. ne, blaže niste kad vas ljudi. Što? Zbog mene grdi i progoni i ovamo lažno govore zlo? To je antikultura, ha? Radoj se i veselite se jer je velika vaša plaća gdje? Na zemlji? Ne, na rabesima jer su isto tako progonili i proroke prije vas. Blaženi ste kad živite potpuno suprotno uz predbi kulturom, sa svet, uz predbi sa svetom. Razumite li? Propovjedna na gori. Kralj, kraljevski standardi, za ljude koji su u kraljev, a, k, a, kraljevski kraljevstvu. 13. stih, vi ste sol zemli. Ako li sol obljutavi, čime se onda soliti? Ne valje više ni što za što. Baci se na polje i ljudi je pogaze. Vi ste svjetlo svijetu. Grad koji stoje na gori ne može se sakrati, niti se uzižaše svijeće i stavlja pod posudu, nego je svjetljnak. Tada svjetli svima u kući. Tako neka svjetli vaša svjetlost pred ljudima u svijetu. Da vide vaša dobra dijele i slave vašega oca na nebesima. Ova propoved, trebamo razumeti, je popolno, suprotno, usprebi svetu. In zaradi toga ljudi v svetu ne more živeti po ISIS-ovem standardima, zaradi tega, ker oni nimajo Duha Svetoga. i mi koji imamo duha svetoga. Ne smijemo živjeti kao ljudi u svetu. Mi živimo po Isusovom standardima. Koji su te standardi? Mi ćemo vidjeti propovjed na gori. Interesantno. Biblija nam kaže da je Isus drugi Adam gdje je prvi Adam, gdje je pao, gdje je pogrešio i rezultat, prokletstvo, drugi Adam, gle kako je počeo ovu propovijed, treći stih, blaženi ste. Prvi Adam, prokletstvo. Drugi Adam, savršen Adam, Isus Krist, blago. Ako pratimo prvi Adam, Prokletstvo. Ako pratimo drugi Adam, krist, blag. Blagoslove. Da li vi razumijete? So, što smo naučili do sad? Propovjedna gori u Mateju je isto propovjed na radnici u Luki. Luka, malo je kratke, 30 stihova uz prebi u Mateju više od 100 stihova. Ali znamo zašto? Matej je, je, je napisao židovima i zbog toga on je stavio više stvari što Isus je propovijedio posebno u vezi sa Zakonom u starom zavjetu. Okay? Luka nije. Što još smo naučili? Isus kad je propovedio je sjeo <laughs> okay? Okay. I kad on je propovedao, sve što je propovijedio bio savršeno. Okay. Njegova uh, boga, božanstvo na stolica je bila tamo na brdu. Okay. Što još smo uh, naučili? Uh, bez obzira da veliko mnoštvo je, je, je bilo oko Isusa, svi su čuli ono što Isus je rekao. Ono što Isus je propovjedao tamo na gori, Isusovi standardi su bili za Isusove spašene ljude. I sve u ovoj propovjedi, sve što Isus je propovjedao, je bio potpuno suprotno usporedbi kulturom. Ono što Isus je propovjedao je bio antikultura. Da li vi me razumijete?